ovdje divno miriše. Dobro je da nema kiše, ali tko to tako ugodan miris ima? Koji cvijetak da mi je znati? Idem malo bliže pogledati. Tko si ti? I što njuškaš ovdje oko mene? Što želiš? Ja sam, cvjetiću dragi, Kata. Katica, čupava Kata. Cvjetić sam isto kao i ti. Katica, čupava Kata, traži mirisnog brata. Jesi li ti taj? Ja sam Neven, cvijet ugodnoga mirisa. Moja je glavica puna narančastih i žutih mirisnih cvjetića. Molim lijepo. Znala sam, ti si taj, a ja sam ti sestra, znaj. Katica, čupava Kata ili mačji brk. Tako me svi zovu. Moji su cvjetovi svjetlo plavi. I oko njih imam i ovojni list na glavi. Pogledaj. Cvjetovi svjetlo plavi i ovojni list na glavi. Lijepa si, Katice, čupava Kato, i drago mi je što smo se sreli. Pa neka se sada cijela livada veseli. Kako je lijepo svakoga jutra ugledati procvali cvijet. A kada ti cvateš, Nevene, brate? Draga sestro Katice Kato, moji su cvjetovi žuti kao zlato. Cvatem od lipnja sve do rujna i moja je vrsta Neven mirisna i bujna. Ja cvatem, brate, cijelo ljeto, i u lipnju, i u srpnju, i u kolovozu. Rastem u vrtovima kao ukrasna biljka i po sunčanim proplancima, i uz puteve rastem čak, kao i naš brat žuti maslačak. A, njega sam i ja upoznao, prošloga proljeća ili ljeta, ne sjećam se više točno, kada ga je vjetar k meni donio, malo me poškakljao i onda dalje s vjetrom otpirio. Nevene, brate, a rasteš li ti i u vrtovima kao i mi, Katice, čupave Kate? Naravno, Kato, rastem, kako ne. Omiljen sam u vrtovima ljudi, jer moja ljepota i miris u njima smirenje budi. Ali ponekad... Što ponekad? Ponekad pobjegnem iz vrta. A zašto? I kako? Ma, znaš, ja ne volim biti ograđen, omeđen, skučen, stoga pobjegnem ponekad ispred ograde ili uz put. Tada lakše dišem, a i bolje se vidi moj cvijetak žut. Baš si sladak, brate, no priznaj da te ljudi, kada tako ponekad pobjegneš, vjerojatno opet u vrt vrate. A ne, Katice Kato, ne vrate me, nego uberu. Uberu? Jao, nadam se da tako nešto neću doživjeti. I zar ti nije onda bolje u ograđenom prostoru biti? Pa baš i nije, jer služiti ljudima želim. Svakog čovjeka ja ponekad razveselim. A kako? Zašto te ljudi beru? Da što će im tvoj ubrani cvijet? On se brzo osuši. Nije li ljepše gledati živo cvijeće u prirodi? O, Kato, Katice, pametna sestrice. Koristan želim biti svima i donijeti ljepotu ljudima. A kako? Kako to radiš? Ugodno mirišem i lijepo cvjetam. Ali moji su cvjetići izvor prirodne boje kojom ljudi boje živežne namirnice svoje, a moj cvijet može pomoći i pri zarastanju rana, zamisli. Stvarno? Ali, kada malo bolje razmislim, i ja sam korisna, znaš? Nisam znao, Kato, Katice, da kako bih znao kada sam te tek danas upoznao. Mene ljudi koriste kao lijek, jer ja snižavam povišenu temperaturu i visoki krvni tlak. Tada ljudima pred očima više nije mrak. Odlično, Kato, Katice, ti si pravo bogatstvo. Katice, Kato, veće nego zlato.
i ja, Neven i čupava kata, mi smo biljke oku lijepe, ali i biljke ljekovite, zar ne? O da, a rastemo u vrtovima, ali i uz cestu, da, i uz cestu. I svojom ljepotom ukrašavamo sunčane proplanke, a i služimo čovjeku, zar ne? O da, ukrašavamo prirodu, služimo čovjeku i radujemo se životu. Volimo pomagati i u svemu se s drugima slagati. Volimo se igrati s vjetrom i travom. A ja i s djecom. O ja, zato nas čuvajte i njegujte, nas biljke, lijepe i ljekovite. Neven i čupava kata cvjetići su lijepi, korisni i ljekoviti. Ali ja sam već zaboravila koje je boje Neven, a koje je boje čupava kata. Čini mi se da je jedan od njih narančasto žut, a drugi svjetlo plave boje. Ali ja više ne znam koji je koje. Pomozite mi, djeco, odgovorite, pišite, a cvjetiće i crtajte i rišite.